Pozdrav, ovdje nam je inspektor Dorijan. Danas na pregledu imamo BMW seriju 2 iz 2017. godine sa 209 000 km. Znači, auto pokreće 1.5 dizelski motor od 85 kW, odnosno 115 konjskih snaga. Također ima mehanički mjenjač sa 6 brzina. Trenutni vlasnik je drugi. Servisiran je privatno. Zadnji servis je napravljen u 12. mjesecu 2023. godine. Gume na auto su trenutno zimske iz 2021. godine, ali ima i dodatni set ljetnih i kompletno je pregledan sa uređajem koji mjeri debljinu laka, što ću vam u praksi pokazati. I prema uređaju kompletan auto je u prvom laku. Što se tiče opreme na prednjem dijelu, imamo svjetlo za maglu, parking senzore, vidljiva su oštećenja od parkinga na prednjem braniku, ali ništa prestrašno. Također aluminijske felge, diskovi pločice su poprilično urednom stanju. Također imamo kromne nosače, tonirana stakla. Na lijevoj strani vozila nema nikakvih većih oštećenja, čini mi sve uredno. Što se tiče stražnjeg dijela, na stražnjem dijelu od opreme imamo parking senzore, kameru za parkiranje, vidljiva su mala oštećenja parkinga također, ništa prestrašno i desna strana je potpuno uredna. Što se tiče same unutrašnjosti, električno zatvaranje i otvaranje gepeka. Stražnja klupa je preklopna, imamo otvor za skije, tkanina je u odličnom stanju, nigdje nema nikakvih oštećenja. Što se tiče stražnje klupe, znači sjedala su od kože, imamo naslon za ruku, naravno Isofix, koža je u odličnom stanju, nigdje ništa nije ugrebano ili oštećeno. Električni podizađi za sva četiri stakla, električno podešavanje retrovizora koji su također sklopili na struju, oba sjedala su podesiva po visini, automatsko paljenje svjetla, tempomat, kožom presvučen upravljač, GPS navigacija, dvoznamski automatski klima uređaj, modovi vožnje, mehanički mjenjač kao što sam rekao, naslon za ruku, znači sve u urednom stanju, bez oštećenja. A s obzirom na samo godište auta, moguće ga je financirati gotovinom u punom iznosu ili putem leasinga na minimalni rok otplate. Auto je odličan za neku obitelj, nije veliki potrošač, odličan je za putovanja, tako da svakako se isplati doći pogledati. Hvala vam na gledanju i lijep pozdrav!